budući da nisu ispunjeni uvjeti za održavanje sjednice Doma naroda Federacije Bosne i Hercegovine u četvrtak 26. svibnja 2011. godine, jer je Središnje izborno povjerenstvo zatražilo ispravke predloženih listi i popratnu dokumentaciju i dalo rok od 48 sati za ispravku istih, kolegi Doma naroda je donio odluku o odgađanju sjednice i zakazivanju novog termina sjednice za ponedjeljak 30. svibnja u 14 sati sa već predloženim dnevnim redom. Sjednica je zakazana za ponedjeljak.